Ajmo to ovako instruirati. Kad kažem all you need is love, sve što trebate je ljubav, svi znate pjesmu all you need is love. Šta to točno znači? Imate dvije mogućnosti. Većina ljudi kaže ovo, u svima nama postoji praznina, mi žudimo za ljubavi, mi potrebujemo ljubav i mi želimo ljubav izvana, all you need is love. Da, dajte mi puno ljubavi da ja budem sretan. Ne. Ima drugo značenje koje bih ja sugerirao. A to je, sve što ti treba je ljubav na isti način kao ako želiš napraviti, recimo, glinenu vazu, sve što ti treba je glina. Sve što ti treba je ljubav, znači ti već imaš u sebi vrelo ljubavi i to je sve što ti treba. Da s time napraviš apsolutno bilo šta, oblikuješ bilo koji odnos, bilo koju situaciju i cijelu svoju realnost, ali uopće se ne šalim. Skupa sa okolnostima možeš je oblikovat kad shvatiš da ti ništa ne treba. Kad smiriš misli, znači prvo smiriš tijelo, to je lako. Onda smiriš emocije, to isto, to se sa malo vježbe, ali onda imaš misli koje stalno dolaze, stalno ti prigovaraju i stalno prosuđuješ automatski. E, kad smiriš te misli, dogodi se nešto senzacionalno. Dakle, očekuješ da ćeš se pretvoriti u vegetativnu biljku, da neš ništa, ono, a ti tu stojiš i ništa. Ne, probudi se ono, izvor, fontana. Bezuvjetne ljubavi prema svim živim bićima. I to je sve što ti treba. To znači all you need is love. To je jedina stvar koja ti treba. Nema druge stvari. A imaš je u izobilju. Zašto imaš osjećaj da je nemaš? Zato što to samo sam sebi ponavljaš. Ovo sam mogao napraviti bolje, ovi me mrzi, niko nema dovoljno, a sad ja moram se izboriti, i to samo vodi u nasilje.